Velik je to čovjek bio i Hrvat pravi bio. Nisu ga mogli gledati. Naši, naši. Nikad to zaboravit neću. Stjepan Ševo rođen je u Hamzićima, općina Čitluk, 6. listopada 1937. Bio je hrvatski emigrant, zagovornik za demokratsku, suverenu i slobodnu Hrvatsku. Njegovog oca Ciru, ujaka Luku, očevu sestru Katu i rođakinju Lucu ubili su partizani u Studenom 1944. Taj stravičan zločin dogodio se pred očima djece, 8-godišnjeg Stjepana, starijeg mu brata Ivana i sestara Veselke i Anđe. Nije mogao trpiti jer zna on šta su mu ubili, koliko su mu ubili, sve. To je to, to nije mogao. I dotrali i na konjman, popola glave nema, partizani. I na onom mjestu, eto vidiš ima to nešto, na onome mjestu evo gdje će njegov spomenik bit. Tu je bilo, Bože sačuva, tu su i bacili. Ali to je pokojnemu Stipi bilo u pameti stalno. To je nosio i gotovo je. Mala su djeca bila, a vidjeli su zla gdje biju. Mala djeca. Moj. Za vrijeme Drugog svjetskog rata iz uže i šire obitelji pokojnog Stjepana Ševe ubijeno je 16 osoba. 1945. zapaljena im je kuća. Usprkos velikom siromaštvu i neimaštini, majka ipak uspjevala školovati djecu, te je Stjepan upisao gimnaziju kao vrlo marljiv učenik i vrsni matematičar. Ja sam bio skupa u školiš. Najsmo bolji i bez danju u familiji bili. Ja i jo. Moj mlađi od mene godinu ili dvije. No, po saznanju školske uprave da mu je otac bio hrvatski vojnik, prebačen je na daljnje školovanje u Trebinje, gdje je godinu dana podnosio maltretiranja i označen kao ustaško dijete. Gimnaziju nije uspio završiti, nego se prebacio na zanat, gdje se također istisao svojim sposobnostima i ubrzo se zaposlio u zrakoplovnoj industriji Sokol, ali nažalost kratko, jer biva otpušten zbog uhićenja njegovog brata Ivana 1954. i ponovo karakteriziran kao ustaša. Ne mogavši se nigdje zaposliti, pokušao je prvi put pobjeći u emigraciju, ali je uhapšen i poslan na odsluženje vojnog roka. Nakon toga kratko je radio u Osijeku, pa u Rijeci, ali svuda su ga slijedile označene karakteristike, te se ponovo odlučio za emigraciju. Malo nas je rastavilo, on je bio u Sokolu zadat, vršio Mostaru, ja sam gore u Dardi. I on je došao u vojsku gore. Ja sam već završio vojsku i gore radio u servizu, becama. I ja sam pitao njega šta ćeš, kaže on bi ostao ovdje, ne mene on dole ići. Radi bande, kaže ne mene on ići dole. Jer njemu su napravili zlo veliko tu, jednom je Brkić u njemu. Neko je zapalio, neko u štalu. I politika Čitluka rekla je držite Ševu i Brkića. Tu su bili sve kod nas ovi policajci, Srbi. Došla su dva Srba, uzeli su
Brkića i tvoga strica Stipu, terali prema Grljevićim i Gornja Vitina. I ovdje gore ima gradska muslimanska jedno selo gore, Kustine gore u Dragićinu, u Vanšće. I tu su i tukli oni da su njih dva pala. I naišli cigani, i ja bi li osvijestili, Boga bi cigani spasli, njih dvojicu. I onda on nije tije ići ovamo, kaže on, pitaj ti da li će primiti me. Ja pitao što jednog bravara primiti, bio jedan mizan direktor. Kaže on, more, more. I zaposlio se, bio jedan od najboljih bravara. Ja i moj muž smo živjeli u Osijeku 10 godina. Znali smo sve i pazili smo se. I Stjepan je jednog puta rekao bratu, ja putujem za Njemačku. Nije bilo pravo baš toliko Ivanu, ali dobro. Boga mi da mu ubiješ, ne zna kako je otišao. Ali ja mislim da je on ima pas, da je otišao sa pasu. Konačno je emigrirao 1966. godine, te je vrlo brzo postao politički aktivan. Povjerljiva osoba unutar hrvatskih emigratskih organizacija. Isticao se u Hrvatskom revolucionarnom bratstvu, najvećoj hrvatskoj tajnoj organizaciji u razdoblju postojanja komunističke Jugoslavije koja je osnovana u Austriji, ali je uvezala brojne hrvatske sinove koji su jedinstveno djelovali na zagovaranju stvaranja neovisne, samostalne i demokratske hrvatske države. Jedno od temeljnih načela naglašava da hrvatska država nije cilj, nego sredstvo pomoću kojeg hrvatski narod postiže onaj stupanj političkog, gospodarskog i kulturnog napretka koji nije mogao postići pod tuđinskom upravom. Jedino slobodni demokratski poredak u hrvatskoj državi omogućava hrvatskom narodu postignuće slobode, mira i blagostanja za kojim toliko čezne. Došla sam 70. Stjepan je posla pismo mome ćaći da ja dođem kod njih malo raditi. I ja sam došla i kod njih sam bila, ja sam bila kao njihovo dijete. I uza njih bila zato što sam i nisam bila ni punoljetna. Restoran imao veliki i sve, i ove naše, evo i Lucu i sve, radili svi fino, zarađivo i sve. I ovdje je tamo jedna otvorija kapadu. Mister, mjesto mister, ali to je isto Stuttgart. Ali Tanja mene zvala vazda, pa meni to bilo interesantno, pokojna, jeli. Ona mene vazda zvala stara. Pa ja se mislim o slobodi, Bože, kako će ona zvala stara, u nas su stari kad je 70-80 godina. Ali to ona je iz Varaždina, normalno. Onda ona bi to rekla, ono, od kako se kaže. I tako je to bilo. A moja sestra je bila meni druga mama. U smislu, ona je bila 4 godine starija od mene, a moja mama inače, koja je radila cijele dane, je bila isto mlada. Ne? Tako da je meni de facto Tanja bila druga mama. Sestra je po karakteru i ne znam kako bi to sad ja, kako da se izrazi, bila je vođa. Uvijek je bila vođa. I dok je bila ovdje kao dijete, već sa 14-15 godina, među stotinama djece tu koliko nas je bilo na Šalati, ona je bila vođa. Ne znam kako sad to opišem. To se jednostavno osjeti. Nije trpila nepravdu, bila uvijek, kad se toga tiče, poštena. I onda to mi je bilo kad smo otišli u Italiju 71. sa njima na odmor, ja sam došla s malom, došli smo u Rijeku, ona iz Trsta, i onda smo došli s autobusom ovdje. I mala je otišla kod bake i u Hamziće i ovdje bila kod mene u Grljevićin, ja sam iz Grljevića. I onda su oni došli iz Mostara, možda i znade Stipe dobro ko su, on to more pojasniti, odnijeli mi putovnicu. I rekli, mala, kaže, šta ti vodaš ustašku dicu. A ja, brate, nisam znala tada ni šta je ustaša, ni šta je partizan. Nakon operacije kodnog imena Feniks, sloma hrvatskog proljeća, služba državne sigurnosti koja je proizišla iz UDBA-e
smatra ga jednim od najopasnijih vođa Hrvatskog revolucionarnog bratstva u Europi. Istovremeno je služba državne sigurnosti maltretirala njegovu obitelj, i to najviše majku, koja je čak i zatvarana. Kad on nama kaže, sad ću ići u Italiju, onaj, na godišnji. Samo znam da je otišao ovaj Sindičić sa njima u Italiju. On je otišao i on je rekao da treba iz Trsta mlijeko spremiti djeci svojoj, zato što nema mlijeka u ono. I tako je to i bilo, i on to kupio, Stipe sa njim išao u auto i on je otišao. Ubojstvo Stjepana Ševe, supruge mu Tatjane i počerke Rose Marije Bahorić, dogodilo se 24. kolovoza 1972. u gradiću San Dona de Piave kod Venecije u Italiji, gdje je obitelj doputovala 18. kolovoza na godišnji odmor. Gdje ja nešto nije u redu, ja nisam imao povrednje u Sinđića, nisam imao povrednje, nisam. Jer ovaj se prave isto imigrant, ovo ono, tamo vamo, i meni su ljudi govorili da se okade. Ja sam njemu rekao, kadi se rođa, vodi ga u krestu, pusti ga. Hajme, meni majko moja, najgore je bilo, pošto nisam znala njemački ništa, došla su dva kriminalca, mislim ono, obučeni u civilnome, pozvonili, ja im otvorila, kaže meni, Štefan, Tatjana, Rosmari, e morde tu Italiji. Ono, kaže, on jedan izvadio ni pištolj iza pasa i viče, on kaže, fršten smrt. Ja kažem, čija smrt, znaš šta je smrt? Onaj to, i on onim pištoljem ovako pokazuje, kaže, Štefan, Tatjana, Rosmari, e morde. Tako da ja znam, ništa ja opet ja ništa, tačka ne znam. I onda novi, šta sam mislila reći, onda sam znala to, nisam bila ni još, šta je brat i sestra. To sam razumila njemački, onda su oni govorili bruda, švesta i to. I onda sam rekla sestra, znam di stanuje, evo mama od ovaj. I onda kaže, oni meni viču, znaš, da ja idem s njima. Ajde i švesta, oni govore švesta, ja s njima sila u auto i onda kad sam došla kod njih u kuću, onda sam znala da su oni ubili. Nakon vijesti o ubojstvu, u Italiju je otputovao Stjepanov brat Ivan sa suprugom, te su zbog neodobravanja jugoslavenskih vlasti da se ukup obavi u njegovom rodnom mjestu, Stjepana, njegovu suprugu Tatjanu i devetogodišnju kćer sahranili pored Stuttgarta u Njemačkoj, gdje su živjeli. Međutim, to se dogodi, sve krva moja ode u bolnicu kad je čula to sve. I ona meni kaže, nevista, ti idi sa Ivanom u Italiju, ićemo, ja kažem, nas dvoje. A djecu smo ostavili kod sestre moje u Mostaru. Kad smo tamo došli, San Done di Piave, gdje su ubijeni. Nikad to zaboravit neću, doveli su nas tamo. Stol veliki, troje mrtvi ljudi goli na njim. Mladi. Kad sam ja ugledala malu, Bože moj, pa Bože moj, kako si mu dozvolio da ga ubije. Da je ubije. I vidjela sam njih kad su ih stavljali u nesu, to ne mogu nikad zaboraviti u one sanduke tamo, mi smo bili tamo. Ovaj, a Stjepan i ona mala Rosmari kao da su zaspali. U njima bilo valjda samo po dva. A pokojna Tanja je bila sva zato što je sakrvio, izašla zato što je još jedno onaj napunija pištolj i u nju se, ona je se borila, ona je imala u ruci ovako ono, dva metka. Onaj, i to, jer ona je sjedila naprijed, normalno je pozadi valjda i onda ona iz prigušivača, najprije njega. I onda kad je ona to vidjela, ona je snažna žena, dobra, super, ona je njega ovako uvatila. I onda valjda još jedan, tako.
I oni nama kažu koji je ubio Vinko Sindičić. A ja sam ga i poznavala kako sam bila u Njemačkoj nekoliko puta. Ja sam njega poznavala. Ja se dočepao i italijanski agenata, bogati udbaša i tako, i oni imaju to. Ja kare, gdje to bilo, volio bi znati, odmah oni savno. Išli tamo, neka pijaca je bila i tu se prodavale koje kakve stvari, ovo lubenice, da grožđe i tako. I ta žena je ovako rekla, oni su išli skupanja, njih troje, išli skupanja i došao je taj, se stvorio tu, Sinđić stvorio se tu i tu su zadržavali dok mrak malo pade, znaš, dok malo mrak pade. I onda je malo otrlo jedno, sad ne mogu reći koliko, kilometar, jedan kilometar ima da dolje da ovako. I italijanska je vojska tu na toj malo brijega ima gore. I vojska je primećivala Renault 16, riječke registracije kruži tu. Čekaj njega. A ovo na kupanju je samo bio jedan dan. I kad su oni, kad će i ubiti, taj dan se ukaza. Ali nije na kupanju već, kad je bilo završeno kupanje, jel? I mala je iskočila, malo je kukuruz ubija. Jer mala njega znala bogati, jel? Pokojna je Tanja njega uvitila za pištolj i tu je upalio pištolj, razumiješ? I onda je 7 komada je po grudima. Tanji pokoj. A njega je ovdje pogodio tu, kako je vozio on. A italijanska vojska vidla, možda je bila 300-400 metara na brigu ovako. Nisu nadali ti vojnici, nisu. Narod, ovo da Boga. Samo su oni primićivali Renault 16 italijanske, reške registracije kruži. Čekala njega. Kad pobije da sjede i diši. I on je alibio napravio kod matere u Rijeci, kao jedan neprijatelj Jugoslavije, alibi u materu u Rijeci, eto. Posle novine pišu, kaže, kad je ubijen Stjepan i obitelj, on je bio svoje matere u stanu. Samo sam ja mislila, pa Bože moj, kakav je taj prijatelj tada, ta nisam ja ništa, kako nije došao na sprovod. Svom prijatelju, jel? Ako imaš prijatelje, tako. Čekat ćete 10 dana u supu, radi moramo čekat, hoće li i da dovest, da idanu u Jugoslaviju, da i dovedemo. 10 dana biti u Italiji, svaki dan i gledaš, svaku treba sačuvat. Jedno jutro dođe, gonte iđe, hoćete, nećete i dovest u Jugoslaviju. To nam je bilo najteže, rasplakali smo se oba dvoje. Bože, sačuvaj. Kaže on meni, Ljube, idi kući, djeca su kući. Ja ih odvedo u Njemačku. Tako je bilo. On polazi i goni u Njemačku, a ja sjedam u autobusu večer i polazim kući. Ni nakon Stjepanove smrti, maltretiranja za obitelj Ševo nisu prestala. Kako su živjeli i što su proživjeli, znaju samo oni. Cijela obitelj je bila izvrgnuta stalnom kontinuiranom pritisku službe državne sigurnosti. Kad sam ujutro izašla u Mostaru iz autobusa, ne mogu to nikad zaboraviti.
dvojica za ruke. S nama ćete u sup, gospođo. Naš policaj, dobro, ja kažem. A šta ćemo? Ne znam, gdje su mi djeca, 10 dana sam bila osutna. A, djeca su na sigurno mjesto, ono, počeo pametno. Kad su me tamo doveli, sad ćete vi nama kazat ko je ubio vašu porodicu. Moraš misliti, ja šutim prije, ne mogu sebi doći, šta me pita. Hoćete nam reći? Pa vi to bolje znate nego ja. Tako sam se i izaderala. Boga ti živa, napolje. Ja kući, plava koferta onaj na stolu, gazdarici istjera iz kuće. Da nas istjera iz kuće, kažem ja ovoj gazdarici, Luca joj je bilo ime. Kažem ja Luci, hoćete li me barem sačekat dok onaj, dok dođe, dok se vrati mi čovjek iz Njemačke. Ljube, more bi da ću odgovarat, ali sačekat ću. Istraga koju su proveli talijanski i njemački istražitelji dovela je do toga da su u slučaju ubojstva upletena 3 suradnika službe sigurnosti pod kodnim imenom Mišo, Denis i Mosor, čija su imena poznata javnosti. Objavljeno je izvješće istražitelja, pisane su o tome knjige i bilo je ranije govora o njima, a na zahtjev obitelji danas nisu dostojni ni da ih spomenemo. Sva trojica bili su domaći doušnici, suradnici službe državne sigurnosti, koje je Jugoslavija zaštitila i sklonila, a pod zaštitom su nastavili raditi na drugim zadacima koji su se uglavnom odnosili na likvidiranje hrvatskih emigranata. Nalogodavci i počinitelji zločina do današnjeg dana još nisu procesuirani. Slobodnu Hrvatsku Stjepan nije dočekao, ali unatoč tome njegove kosti počivaju u Hrvatskoj za koju je život dao. Na zahtjev obitelji u suradnji sa Klubom hrvatskih povratnika iz iseljeništva organizirana je 21. studenoga 1999. ekshumacija i prijenos posmrtnih ostataka u domovinu. Ispraćen je uz najviše počasti na zagrebačko groblje Mirabolje. U tom momentu bilo je 100 ljudi koji su nam izražavali saučešće, ovo, ono, svim tamo. Nema više tih ljudi. Svi su se izgubili. U onom momentu, kad je to bilo aktualno, tu bio je lepi sprovod. Ne sprovod, nego doček je bio super. Ali onda, koji je sve u životu, to je zbljedi. Manje više, pa mogu bi reći da kad sam negdje u društvu, bolje da šutim. I danas? I danas. Pogotovo. To bi bio lepi kraj ove priče. Danas, dovoljno je reći, ispunio se tihi zavjet u srcu njegove obitelji.
ovdje u Donjim Hamzićima, mjestu rođenja Stjepana Ševe, ovim spomenikom izričemo zahvalu za najveću žrtvu koju je dao on i njegovi istomišljenici, svi branitelji, njihove obitelji, žrtvu polaganja života za najsvetije što nam je dao dragi Bog, za slobodu. Hvala im. Posljednje vidjele uplašene oči djevojčice Rosa Marije. Koliko djece ubio je komunizam? Zašto? Htjeli su i sjeme nam uništiti. Htjeli su nebo zamračiti ognjem mržnje i snove umoriti. Ali dječji snovi ne umiru. Djeca ne prestaju sanjati. Sve nedosanjane snove predaju novim pokoljenima. Naučili smo čekati. Mali dlan na krvajovoj haljini, uboden krik majke, nebu iščezao plavi san. Klonula glava kao da spava, ne bojim se više i nitko nas ne prati sada. Mogli pjevati o slobodi, vidi, imamo krila poput ptica, možemo se vratiti kući. Oče, što je to sloboda? Želim vidjeti more i planine da budu iste. Moja lutka je pala. Ne može govoriti više. Slomili su joj srce. Slijedi najsvečaniji dio programa, a to je samo otkrivanje spomenika. Idejno rješenje projekta spomenika donosi nam i potpisuje arhitekt gospodin Ivo Krešić. Moram naglasiti da spomenik nije konačno završen, te se nastavljaju radovi koji se odnose na kamen, izradu kamena, izradu klupa i mjesta koje će biti počivalište za svakog putnika koji se želi prisjetiti i ovih žrtava i svih drugih žrtava. Važno je danas podsjetiti da je 50. obljetnica i otkriti danas ovo spomen obilježe, bez obzira što nije do kraja dovršeno, a ja se nadam do godine kada dođemo ovdje da će biti lijepi, uređen i park. Pogledajmo sada iznad stijega. Konačno u spokoju, bez straha, neka duše žrtava nađu konačan spokoj i mir. Neka taj spokoj ostane kao nasljeđe njihovim obiteljima, našim obiteljima, svima nama. Sa nama su ovdje djeca Stjepanovog brata Ivana, djeca sestara pokojnog Stjepana, Veselke i Anđe i ostala rodbina. Ispunjeni zavjet, uslišane molitve i konačni spokoj koji donosi ovaj spomenik u njihova srca iskazat ću jednom riječu svima vama danas ovdje nazočnima. Hvala. A sada bi zamolila ispred obitelji Ševo, gospodina Stipu Ševu, zatim inicijatora projekta gospodina Zvonimira Barbarića i načelnika općine Čitluk, gospodina Marina Radešića, da otkriju spomenik koji će nakon čina otkrivanja blagosoviti mjesni župnik fra Hrvoj Miletić te predvoditi.
Za koji trenutak nakon odjave programa svi vi koji želite također položiti cvijeće i svijeće moći ćete to učiniti. Hvala svima koji ste došli još jednom počastiti život i smrt iz vremena mučeništva i stradanja. Nadam se da ćemo ovdje na ovom mjestu okupljati se i prisjećati njihovih žrtava. Zahvaljujem prije svega obitelji, organizatorima, svima koji su podržali i pomogli. Zahvaljujem na molitvi i vama svima na dolasku. Znat ćeš kako boli plać kada tvoja zemlja pati, ali za svega sigurno ćeš znati što ti znači ovaj kraj. Bogat koji mi, kralj što ne zna što je kruga, al na svojoj grudi koji ovi ljudi, bit ćeš velik koji mi.